gospođa Božana jedna je od onih koje ovdje dođu eto, da bi napravili mali predah od svakodnevnih aktivnosti, da bi uživali u prirodi. Kako se osjećate danas? Super, nikad bolje. Danas je malo veća gužva ovdje možda nego što ste navikli. Kako vam se dopada, evo, kako se obilježava 1. maj ovdje u Ljeljenči? Odlično je to Marica napravio, samo mu resnik nastavi dalje. Zadovoljni ste u svakom slučaju? Super. I redovno dolazi? Redovno ćemo biti tu.